Na početnoj stranici otvorite izbornik i odaberite domenu multimedija. U domeni multimedija sustava Arlink 2 možete dobiti najnovije usluge multimedije i možete slušati i podesiti radio, pristupiti popisu dostupnih radiostanica ili ih pretraživati ručno. Ovisno o zemlji, također možete uživati u značajci Digital Radio. Slušati glazbu putem strojanja zvuka zahvaljujući opciji Bluetooth. Ovisno o vozilu, spojite razne izvore medija putem USB priključaka, čitača SD kartice ili utičnice jack. Možete slušati glazbu, pregledavati fotografije ili videozapise dok je vozilo zaustavljeno. Važno, dva USB priključka s traga u određenim vozilima omogućuju samo punjenje digitalnih uređaja. U tom izborniku možete konfigurirati ugođaj zvuka. Odaberite funkciju Balance Feeder za optimizaciju distribucije za sve putnike u vozilu s prijeda i s traga.